Udruga mladih i diplomiranih studenata Fakulteta ekonomije i turizma dr. Mijo Mirković, Sveučilište Jurija Dobrile u Puli, osnovana je 2012. godine sa ciljem povezivanja nekadašnjih i sadašnjih studenata u jednu zajednicu Alumni Fed Pula. Povezivanje studenata sa poduzetnicima, dakle sa praksom, omogućavanje studentima različitih oblika edukacija u različitim područjima, kao i poticanje studenata na poduzetništvo, samozapošljavanje i tržište rada. Dakle, udruga broji nešto više od 100-tinjak članova, a može se pohvaliti provedbom nekolicine projekata. Dakle, burzom poduzetničkih ideja i Erasmus video uratkom. U narednom periodu udruga planira raditi na lokalnom programu djelovanja za mlade grada Pule, izradi regionalnog programa Istarske županije i provedbi nekolicine projekata vezanih za poticanje poduzetništva i samozapošljavanja mlade populacije. Svim studentima i diplomantima želim dobrodošlicu u Alumni klub.